dan. Ja se ispričavam prije svega, inače ne zvučim baš ovoliko promuklo, ali evo... Seksi, ono, French, kad smo već u tom tonu. Da, ja sam Brigita Miloš, radim na odsjeku za kulturalne studije i Filozofskog fakulteta u Rijeci, koordinatorica sam Centra za ženske studije na istoj sastavnici Riječkog sveučilišta. Hvala vam puno što sam danas ovdje s vama. Veliko je zadovoljstvo i čast biti na vašem institutu. Eto, toliko. Kulturološka je perspektiva primarno ona s koje ću ja čitati Djevojčicu drugog spola. Utoliko tek mala napomena, ta genitivna varijanta je dosta bitna, pa eto, kad krenemo nakon Sanje, onda ćemo dalje. Dobar dan, vi mene znate. Znači, moje predstavljanje bi bilo da mi je jako drago da sam ovdje sa vama, da sam sa Brigitom ovdje sa vama i u stvari, pošto je naslov mog izlaganja kako stari drugi pol, sa svim višeznačnostima koje navodi takva vrsta naslova, ja bih pre svega prepustila reč sada Brigiti, jer ako smo čitali drugi pol, videli smo kako je to posložila i sama Simone de Beauvoir u knjizi, u drugom tomu, i razlog ove rokade je pre svega u tome. Znači, pratimo Simone de Beauvoir, pa ćemo vidjeti šta ćemo onda sa njom dalje. Evo, Sanja i ja smo predane čitateljice, za razliku od Genevieve Fres, koja je jučer izjavila, ja nisam čitala drugi spol, ali to i nije neki problem. Bilo strašno simpatično, nije ni morala da nam objasnila zašto. Eto, ja ga jesam, to je onako jedan od onih ubitačnih poduhvata, prolaženje kroz sve te silne stranice. Ima par takvih dijela koje se jednostavno valjda moraju čitati, čisto da se čovjek osjeća dobro zbog samoga sebe. A ovo moje današnje govorenje je potaknuto onom čuvenom rečenicom iz drugoga spola u kojeg se mi ovdje okupljamo dva dana, a to je naravno tvrdnja da se ženom ne rađa, nego se ženom postaje. E sad, po nekim autoricama, riječ je o prijelomnoj tvrdnji koja otvara ili barem naškrinjuje vrata razgranatom i difuznom polju rodnih studija. Po nekim drugim čitanjima autorice tvrde da nije baš Simone de Beauvoir toliko daleko, ili barem ne na način na koji se to danas počesto brzo potozno misli, imala na umu svoje uvide. Bez obzira na to koliko daleko možemo prihvatiti da je Beauvoir htjela upraviti svoju ili našu misao, ostaje konsenzus, barem se nadam, oko pojma postajanja, to jest oko prepoznate i imenovane procesualnosti kao modusa operandi bivanja onih ljudskih jedinki koje za potrebe ovog izlaganja ćemo nazivati ženama. Nadalje, procesualnost naznačena spomenutom rečenicom i bez obzira na različite tumačiteljske varijante, smatram da je sretno i precizno odabrano ime. Afektivan, moj leksemski izbor, odabir pridjeva sretan, hvala vam, traži da se odazovem na autoričine riječi, na de Beauvoirčine riječi u istom leksemu, doduše u drugom kontekstu, ali analogija vjerujem da će poslužiti. Kaže ona ovako, koristim se prijevodom Mirne Šimat, drugoga spola, koji je izdao mislim da je bio Ljevak, čini mi se, 2016. godine. Kaže ona ovako. Kojeg smo predstavili u Rijeci. Tako, kojeg smo predstavljali u Rijeci, bilo je jako lijepo. Kaže, dakle, Beauvoir, ne znamo baš što riječ sreća znači, a još manje koje prave vrijednosti pokriva. Uvijek je lako proglasiti sretnom situaciju koju drugom želimo nametnuti. One koje osuđujemo na stagnaciju, pogotovo proglašavamo sretnima pod izlikom da je sreća nepomičnost. Gotov je citat.
Ako je tako da se srećom može imobilizirati misao ili življenje, tada moram reći da kada kažem da je procesualnost naznačena ili sadržana u terminu postojanja imenovana na sretan način, tada mislim prije svega na vrstu rasterećenosti koju odabrani naziv ima i kojim se može obuhvatiti specifični fenomen ljudskog svijeta, onaj žene. Jer ona nikada posve i nikada u cijelosti i nikada bez ostatka, ali uglavnom kao manjak ili s njime ispunjava neke prostore, ma kakvi god oni ili čiji god oni bili, i to samim time što tek ili jedino postaje. Postaje ženom, postaje samom sobom, a bez kakva svrhovitog drugačijeg imperativa ili pak bez iste takve svrhovite zadrške ili zadaće negdje možda već pretpostavljene u ideji procesualnosti. Rasterećujućim ili i sretnim smatram otvaranje mogućnosti za postajanje kao ontološku pretpostavku, čak i bez obzira na to što ono samo u nekim ili svim svojim konkretnim i kontingentnim varijantama ni na kakav način sretnim ili rasterećujućim ne mora biti, kao što počesto i nije. Utoliko svjesno biram moguću imobiliziranost imenovalačke epistemološke sreće, a posebice u odnosu na one varijante promišljanja teme žena koje u istim postupcima ontoklasifikacija računaju s konstantama koje to nisu i varijablama koje neće, odnosno pogrešne su. Jer daleko je od toga da bismo što posrećenost, što preciznost imali shvaćati kakvom vrstom općeg znanja ili mehanizma s pomoću kojih poimamo svijet i rodne odnose u njemu danas. I drugačije, manje sretne i manje precizne paradigme itekako su funkcionalne i agilne u detektiranju, opisivanju ili propisivanju žene i ženskog, barem u društvenom kontekstu iz kojeg ja dolazim, a ako dobro razumijem, ne samo u njemu. U tom smislu, kada pak kažem da je procesualnost precizan odabir, želim naglasiti prije svega to da postavka o procesualnosti odriješuje neke ljudske entitete koliko od pravocrtnosti, toliko i od zapalosti u nekako, a počesto nepromjenjivo bivanje. Za razliku od deskriptivne prakse drugog spola, manje je precizno postaviti, na primjer, majčinstvo, menstruaciju ili inačice mokrenja kao preskriptivnu paradigmu, a posebno nije sretno takvim ih petrificirati, oprirodniti i pokušati učiniti univerzalnim ili sudbinskim. Imenovanje svijeta je moćna emancipacijska rabota. Sreća i preciznost, ili ako želimo obestrastiti i donekle privesti govorenje vremenu sadašnjem, prikladnosti imena fenomenu jest ili može biti svakako i u tome što se njime želi naznačiti ili obuhvatiti svu raznolikost mogućih ishoda procesa i procesualnosti same. Silna zadužbina za budućnost, primjerice ovako shvaćena fenomena ili identiteta ili pojma žena, svakako odigrava i uključuje se i u moralni registar i ne samo egzistencijalističkog moralnog modusa koji autorica izrijekom spominje, već barem još koda feminističke etike, a vjerujem u time barem posredno i suvremenih etičkih promišljenja i djelovanja na koja je feminizam utjecao. Ipak, ako kažem da je prikladnost imena fenomenu u mogućim ishodima, tada kao da posredno upisujem zatvorenost otvorenosti, kao da želim zamrznuti spoznajnu gibljivost procesualnosti, podmetnutom joj svrhom, makoliko oslobađajućom ili osloboditeljskom, ako je sloboda neka vrsta ideala kojemu se stremi. Jer ako se autoričin kredo može iščitati u riječima, ovo je opet citat, subjekt ostvaruje svoju slobodu samo neprestanim posezanjem za novim slobodama, gotov je citat, tada se čini da je ideja ishoda po sebi pogrešna jer zaziva neku vrstu kraja, prestanka, subjekatske imanencije, a ta pak, kako kaže Beauvoir, degradira egzistenciju. Vjerujem također da je čitanje drugog spola kao etičkog ili moralnog projekta puta ka slobodi donekle zapunjeno pretpostavkama koje ne idu sasvim prilježno s instant razumijevanjem tema ljudskih statusa ili odnosa danas, na neki način kao da pitamo, možemo li pitati o tome što je sa slobodom za neposizanjem, za novim slobodama, što ako sloboda dohvati do nečeg, gdje ju se procijeni da ju valja zadržati,
a što bi moglo biti imenovano drugačije osim kao moralna pogreška, frustracija ili opresija, ova tri termina su autoričina. Postoji li uopće ta mogućnost? Ili pak, što da se radi sa sretno, barem pod navodnicima, i sretno imenovanim i mukotrpno izborenim nositeljima rodnih nomenklatura današnjice, na primjer onima koji se čvrsto drže nekog od slova, nekog akronima LGBT, ili pak onima koji se drže za svoju rodnu fluidnost. Također, čini se da postojanje, makoliko se trudile pripitomiti ga ili prevesti u formalne oblike, na primjer znanstvenog argumenta, dokaza ili nekog drugog znanstvenog alata, svojom inherentnom okrenutošću sebi, kao da se otima ideje ili potrebi za dovršenošću, čak koherentnom funkcionalnošću, a pak naginje onom polju pridodatka su viška koje i treba i remeti, a koje garantira semantičku posrećenost i preciznost vlastita polivalentnog terminološkog utjecaja. Drugim riječima, procesualna bit postajanja ženom i inačica opisa ženskih stanja, to je opet citat iz samog dijela, u nekom konkretnom prostoru i vremenu, bilo da se radi o slučaju opisa nekih ženskih stvarnosti u drugom spolu ili opisu aktualnih iskustava članova, na primjer trans zajednice, postavljeni su segmenti, a s jedne strane, a jedan osigurava prohodnost drugome, doduše na različitim spoznanim razinama i na različite načine. Pa ako je dvojbeno ili moguće pogrešno potraživati izvjesnost nekakvih ishoda procesualne naravi postajanja ženom, dakle, ako bi bilo pogrešno procesualnost procjenjivati ishodima, tada je moguće da bi ju se moglo obuhvatiti samo opisom u nekom trenutku ili kontingentnosti njezina trajanja. Vjerujem da spomenuta mogućnost ne odudara od temeljnog opisa koncepta dijela drugi spol, u kojem se riječima autorice najprije predstavljaju gledišta na ženu iz, citiram, kuta biologije, psihoanalize, historijskog materijalizma, zatim se pokušava točno pokazati kako se oblikovala ženska stvarnost, zašto je žena definirana kao drugo i koje su bile posljedice s muškog gledišta, nakon čega se sa ženskog gledišta opisuje svijet kakav je ženama ponuđen, a kako bi se moglo shvatiti s kojim se poteškoćama susreću žene u trenutku kada, pokušavajući pobjeći iz sfere koja im je dana, do dana današnjeg, nastoje sudjelovati u ljudskom mitzajnu, kako ona kaže. Pa ako učinci procesa nisu adekvatni, tada je moguće da prikladnost imena fenomenu treba razabrati upravo u dinamici opisa i funkcije, to jest posredno s pomoću oblikovanja ili deskripcije pojedinih njegovih segmenata ili etapa. Makoliko ti segmenti ili etape bili tek vrsta želje za nekakvim urednijim ili kontroliranijim spoznajnim okolišem u kojem se na ovakav ili na onakav način krećemo. Pa ako pogled svrnemo na tekst, razabiremo da je prvi svezak teksta strukturiran segmentima koji uređuju kretanje po spoznajnom okolišu, a veliki dio drugog svezka drugog spola strukturiran je na način koji prati početke i krajeve kronološkog ženskog bivanja, postajanja ženom od perioda djetinjstva pa do onog starosti. U tom smislu zanimat će me nadalje jedan segment postajanja ženom, jedna etapa drugog spola, koju autorica upisuje vrstu kvalitete izdvojenog dijela procesa postajanja, a svakako ta etapa ima i onu iskustvenu dimenziju razumijevanja života kao procesualnosti. Zato postavljam topos ili pojam ili segment djevojčice drugog spola u svoj fokus pitanjima poput: kako djevojčica funkcionira u procesnom kontinuumu žene, je li ta etapa neka izdvojena, posebna u procesu postajanja ženom i ako jest, po čemu i kako? Ako pak nije tome slučaj, tada što u stvari razabiremo ili mislimo kao djevojčicu i kako se taj tekstualni segment kontekstualizira u deskriptivnu cjelinu opisa ženskog iskustva drugog spola? Na ta ću pitanja pokušati odgovoriti u tri dijela ili na tri načina, kako hoćete. Prvi bi se ticao pregleda topusa ili motiva djevojčica u dijelu o kojem je riječ, te njihove kontekstualizacije u cjelinu drugog spola kao dijela, kao teksta. Ovaj bi donekle odgovarao na pitanje prve genitivne dileme navedene u sažetku mog izlaganja, to jest ticao bi se toga do koje mjere je topus djevojčica pripadan dijelu samo.
Nakon toga predstavit ću načine na koje se topos o kojem govorim pojavljivao različitim tumačiteljskim inačicama dijela drugi spol. Čini se da je tako da se može govoriti o stabilizaciji ili fiksiranju djevojčice u neposredni kontekst iz više perspektiva i na različite načine. Ovaj se dio tiče druge genitivne ili pripadne mogućnosti, to jest odnosa djevojčice i žene. Vjerujem da su dva temeljna modela do sad prisutna u čitanjima ovog odnosa, radno ih nazivam etički i adultomorfizacijski. Treći bi se dio ticao pokušaja izoliranja onih segmenta djevojčice koji upućuju na njenu otežalu ili markiranu poziciju u tekstu i u procesu postajanja. Ono je mjesto takvo da je djevojčica drugog spola kao djela drugog spola, smatram, od sebe same, da je slijepo mjesto i da je on kraj ponuđenih tekstualnih opcija muškog, ženskog, dječačkog itd. O tome kako se pomalja, otkuda ona dopire ili kako ju se takvom nazire ili može nazriti, bit će govora dakle, u tom trećem dijelu. A on u osnovi počinje od tvrdnje kako je drugi spol djelo koje otvara područje studija roda. Topos ili motiv djevojčice u dijelu drugi spol svoju najintenzivniju razradu nalazi u drugome svesku studije, naziva proživljeno iskustvo, tako je prevedeno na hrvatski. Taj dio strukturiran četirima dijelovima koji se zovu formativne godine, položaj, opravdanja i prema oslobođenju. A svaki dio sadrži po nekoliko zasebnih poglavlja. Također, ta čuvena rečenica s početka ovog izlaganja nalazi se upravo na početku formativnih godina, dakle na početku drugog sveska. Kao da se želi naglasiti čvršća veza upravo iskustvene sfere i procesa, kao da konkretno življeno, otjelovljeno postojanje ili veza upravo iskustvene sfere i veza postojanja ženom ima malo veću spoznajnu vrijednost u odnosu na nekakve teorijske ili diskurzivne konstrukte koji oblikuju staništa ili kategorijalni pejzaž u kojemu se to postojanje odvija. Biološki, povijesni, filozofski, psihoanalitički okviri o kojima se govori u prvom svesku djela. Odnosno, parafrazirajući autoricu, diskurzivni pejzaž predstavljen na početku i predstavljen jest na početku kako bi se uočila bitna razlika između društveno-funkcionalnih i očito impostiranih sustava i kako de Beauvoir često kaže tjeskobe ženskog postajanja u konkretnim uvjetima i iskustvima. Ti uvjeti nisu oni koji određuju ženu, kaže Beauvoir, već su upravo nešto što joj predstavlja dodatni set prepreka, nešto što joj ograničava slobodu, a taj set je, kaže ona, proizvod cjelokupnog civilizacijskog tijeka. Također, valja se tu prisjetiti autoričine rečenice o tome da spolna razlika među ljudima nije povijesni događaj, već zapravo zlorabljenje, ako tako mogu reći, biološke činjenice. U toliko poglavlje bioloških podataka otvorilo je autoričino progovaranje o biološkim osobinama ženki i mužjaka ljudske vrste, jer je reprodukcija ključno biološko mjesto razlike. Napor sa argumentacije iz biologije proteže i na druge vrste, ne samo ljudsku, no stil i manira autoričina prilično su prepoznatljivi, pa tako primjerice čitamo sljedeće. U rudimentarnih vrsta organizam se gotovo može svesti na reprodukcijski sustav. U tom slučaju prednost ima jajašce, dakle ženka, jer je ponajprije jajašce posvećeno čistom ponavljanju života. No ženka je tu gotovo cijela abdomen i čitavu njezinu egzistenciju proguta rad čudovišne ovulacije, kaže de Beauvoir. Za pretpostaviti je da autorica misli na inačicu partenogeneze, odnosno postupka razmnožavanja otkrivenog u 18. stoljeću, koji se odvija u tijelu ženke i kojim se nota bene dobivaju samo ženske jedinke vrste koja se može tako razmnožavati, dakle varijanta klona. Ipak pozivanje na rudimentarnost usmjerava pogled ka manje, barem po ženke, dramatičnom ili rodno radikalnom reprodukcijskom postupku, pa k tome postupku koji ne podrazumijeva niti mužjaka niti ženka, radi se naravno o binarnoj diobi prokariota, jednostaničnih organizama, na primjer bakterija, a također na primjer i Kohova i Pasterova istraživanja polovicom 20. stoljeća bila su već poznata, kao i mnoge druge stvari što se tiču nje i biologije. No na stranu već uočene i na različite načine čitana i karakterizirana autoričina poimanja što činjenice ljudske reprodukcije i ne samo ljudske, što nosivih elemenata tog zbivanja ljudskih, a posebno ženskih tijela,
valja se vratiti temi i reći da se djevojčica uvodi u drugi spol općenitim pojmom, pojmom koji kao da manje dvojbeno pokriva nekakvu ljudsku općost, a to je leksem dijete. Dijete ili pak djeca su dobrodošao izlaz autorici u želji da naglasi neku vrstu opće uravnilovke startnih pozicija u djeci ili djetetu, kao da se neutraliziraju sve one diskrepancije koje nakon dojenčadskog Edena, imanentnog bivanja, sasvim drugačije diktiraju život i iskustvo podskupova, skupa djeca, djevojčica i dječaka, kasnije žena i muškaraca. Jer djeca traju relativno kratko, čak i mjereno metrom nekakve pretpostavljene prosječnosti ljudskog životnog vijeka. Od djece nastaju dječaci i djevojčice, a u tekstu drugog spola pronajprije nastaju uz pomoć primijenjenih psihoanalitičkih uvida, također i filozofskih, pa tako čitamo da, primjerice, dojenče na neposredan način proživljava iskonsku dramu svakog egzistenta, to jest dramu svojeg odnosa s drugim i dalje, samo kad ga fiksira tuđi pogled, djeluje samom sebi kao biće, gotov citat. Koliko bi na specifičan način opisano stanje stvari bilo moguće ili korisno propitati u maniri više biološke, no psihološko-filozofske stvarnosti i tvarnosti i primjerice pitati se koja kvaliteta dojenačkog bića, ako ikakva, se manifestira u činjenici gladi, žeđi ili osjećaja boli od, na primjer, ojedina, te je li tako da se neprijeporno svačija iskustvena situacija može upisati u građenje ili postojanje bića ili bićem, za sad neka ostane po strani, jer, nastavlja autorica, već sa 6 mjeseci čini se da je tako da se dijete, do tada to neko nediferencirano dijete, pomalja kao autonomni subjekt koji se transcendira prema svijetu, a takav može biti upravo zbog pogleda drugog koji ga čini objektom. Djevojčica je za sad i do tad još prekrivena koprenom opće uronjenosti u neidentitet, a period koji slijedi, tvrdi de Beauvoir, privilegiraju stoga što se s njome postupa nježnije i mekše no s dječakom, tijekom borbi protiv, kako ona kaže, izvorne ljudske napuštenosti. Pa citiram, ponajprije se dječacima malo pomalo odbijaju poljupci i milovanja. Djevojčicu se pak i dalje mazi, dopuštaju joj se da živi uz majčine skute, otac je prima na krilo i hvali njezinu kosu. Gotov citat. Fatalni prijelaz u ono što bismo mogli imenovati asimetričnošću pozicija, iniciran je zapravo i opet i zbog nečega što s djevojčicom nema nikakve veze, a pomalo uprošćeno to bismo mogli nazvati muškošću. Ili barem nekom varijantom muškosti ako želimo ispoštovati suvremene rodno-studijske obzire. Dakle, kako se dječak ne bi osjećao loše, zato što ga se ne miluje ili ne ljubi, omata ga se idejom superiornosti, važnosti, baš zato što ga se ne miluje ili ne ljubi. Vjerujem da se ovaj ostrižak drugog spola može učitati u matricu recentnih govorena o muškosti kroz problem deprivacije ili emotivne reduktivnosti muškaraca. E dalje, sad kako djeca ljube, a i bolje nauče uz kakav princip zornosti, a to je staro didaktičko, a i psihoanalitičko znanje, tako se srećom dječaci zorno imaju za što uhvatiti u svojoj poduci o muškoj superiornosti, a naravno radi se o njihovim penisićima. Što bi točno imale podrazumijevati rečenice, primjerice, dječaka se prisiljava da prevlada taj stadij koketne, koketnog zavođenja odraslih ili tih važnih drugih kako bi ipak bili milovani, ljubljeni. Dakle, njega se prisiljava da prevlada taj stadij, spašava ga se od narcizma usmjeravajući mu pažnju na penis, dok se djevojčice ohrabruju u tendenciji da se pretvori u objekt koja je zajednička svoj djeci. Dakle, ispada da su sve žene narcisoidne, a muškarci fetišisti. Ili pak to znači da je penis penis, a lutka samo lutka. Jer kroz i zbog penisa dječak se penje na stabla, tuče se s drugovima, suprotstavlja im se u nasilnim igrama, nepopustljiv je i neovisan im suparnik, prezire djevojčice. Ponosi se svojim mišićima i rečenim penisićem, uči primati udarce, prezirati bol, zadržati. Ovo nije opis nekakvog danas najčešće sankcioniranog muškog ponašanja ili dječačkog, ovo su citate iz Beauvoir. Zadržati suze od najranijeg djetinjstva, uči grube lekcije nasilja, poduzima, izmišlja, usuđuje se, sad ide finale, radeći čini da jest jednim potezom. I to tako bilo da se, kraj citata, bilo da se radi o bivanju ili mokrenju, koje čini se kao ne samo fiziološkoj nužnosti, već i o činu kojem se demonstrira, na primjer, pasivnost i aktivnost. Naravno,
Pitanje je kako ćemo shvaćati aktivnost ili pasivnost tijela, jer ako je primjerice dužina uretre ono što ukazuje na kasnije simboličke markere pasivnog ili aktivnog, tada bismo mogli reći da je ženska uretra, s obzirom na to da je bitno kraća od muške, puno agilnija, aktivnija, propusnija u propuštanju toksina iz tijela, za razliku od muške koja je duža, koja je više sklona upalama, a što se tiče kontrole mokračnih sfinktera, onda ono što recimo de Beauvoir u više navrata citira kao izvor srama, ženskog srama, odnosno ono što se danas zove urinarna inkontinencija, muškarci su upravo na suprotnom spolu zbog zapravo u prosjeku 17 sekundi dužeg poticanja i spuštanja mlaza iz mokračnog mjehura. No kako nikad nije samo do tijela, kao nikako nikad nije samo do veličine, moguće je položaj, konvencija mokrenja civilizacijskog kruga Simone de Beauvoir, a i nas danas ovdje, ona koja asocira na pasivnost, to je sjedenje, čučanje, ili aktivnost, uzdignutost, erektiranost, homo erectus, stajanje i naravno korištenje penisa pritom. No opet više akcije potražuje čučnuti ili sjesti, nositi na nogama, najčešće. Na posljetku, a kako bismo zaokružili ovu skatološku minijaturu, onu drugu fiziološku nužnost, dijele svi ljudi i obavljaj se najčešće čučečki, puno češće nego sjedečki, vrlo rijetko kada stoječki, no kako je ta nužnost ljudski homogenizirajuća, jasno je da u diskurzima razlike o njoj nema mnogo riječi, naravno važnije je od homogenizacije razlog taj što ljudska vrsta i ne samo ona ima urogenitalni trakt, a ta dva relativno zasebna zapravo funkcionalna tjelesna sustava smještena su u relativnoj fizičkoj blizini, pa je teško tu blizinu ignorirati, a lako ju je pak koristiti u analogijama i simboličkim kauzalitetima, bilo da se radi o mokrenju kao spolnosti, bilo da se radi o jedenju, gutanju i defekaciji kao trudnoći i porodu. I jasno je da diskurs razlike prisutan u drugom spolu u mnogome odigrava preko nekakve koncepcije tijela i s njime povezanim simboličkim praksama, a jedna od njih je iz specifičnost kategoričnog i univerzalnog iskaza kod Simone de Beauvoir, pa tako recimo čitamo vrlo kategoričnu izjavu: igre i snovi djevojčicu usmjeravaju prema pasivnosti, ili na drugom mjestu: djevojčica mnogo više od svoje braće zaokupljena je seksualnim tajnama. Takvih je mjesta u tekstu mnogo. Stil, odnosno autoričina spisateljska manira, obiluje, a time naravno i izaziva sintaktičkim korištenjem prezenta aktivnih glagola s djevojčicom kao subjektom svojeg, u stvari semantičkog umanjivanja, na primjer, uči da mora biti voljena da bi bila sretna, ili djevojčica osjeća da joj tijelo izmiče, više nije jasan izraz njezine individualnosti, postaje joj strano. Gle, posve drugačija vrsta recepcije je uči ju se da, s obzirom da se radi o fenomenološkom segmentu dijela, sve je jasno, no kako se nikad ne radi samo o tijelu, niti teksta, radi se uvijek o nečem drugom. E tako. Ok. tako dalje. Nadalje, osim dakle tog specifičnog korištenja aktivnih glagola, jako su česte stilske figure kontrasta i nabrajanja, pa onda on ubija zmaja, bori se s divovima, a ona je zatvorena u toranj, ovo je doslovni citat, zatvorena je u toranj, u palaču, vrt, pećinu, okovana za stijenu, zarubljena, uspavana, ona čeka, jednog dana moj princ će doći, someday he will come along the man I love. Ove i brojne druge rečenice dio su autoričina opisa nekog stanja stvari, na primjer djevojčice, koje jest ili je bilo, no nikako uputa o tome kako bi nešto trebalo biti ili pak posredno kako bi nešto trebalo razumijevati ili uočavati. Pokatkad se čini da naglašavanje ove razlike jednostavno ne prestaje biti korisno. Naravno, grosistički pogled na u spomenutoj maniri opisanu djevojčicu podiže te podozrive obrve, izaziva niz pitanja i primjedbi, što je s onim djevojčicama koje znaju mokriti stoječki, što je pak s onima koji se bave sportom i putuju svijetom, tada kao i danas, a nemaju pritom osjećaj manje vrijednosti, što je s onima koji svoje menstruacije ne doživljavaju niti bolnima, niti sramotnima, niti otežavajućima, niti prokletstvom, što je s onima kojima vlastite grudi ili stidne ili dlačice ispod pazuha ne smetaju, što je s onima koji svoju seksualnost ili protoseksualnost, ako se radi o djevojčici, što god djevojčica bila,
žive u nekakvoj zadovoljnoj samoistraživalačkoj slobodi. Je li tako da su socijalizacija, edukacija, odgoj načini kojima se od mini kastrata ili ne još žene može ishoditi kakav budući femo virilitet, a ako tome i jest tako, je li onda više femo ili je više virilitet? Pa ako je tako da smo kao gradivne elemente djevojčice naveli uglavnom simbolički ospoljeno tijelo s jedne i maniru njegova predstavljanja s druge strane, tada možemo pitati u čemu je razlika između djevojčice i žene, osim u tim nekakvim adultometrijskim parametrima ne još odraslosti ili pak kontingentno prihvaćenim situacijama dječjeg nebivanja u reproduktivnom životu, iako naravno ni to nije baš posve plauzibilna pretpostavka. Mogući odgovor bi bio ovaj, djevojčica i žena razlikuju se na način i u mjeri do koje i od koje tijelo djevojčice ne postaje tijelo žene, a ono to postaje menarhom. Odatle moguće dolazi autoričina kategoričnost 12. godine. Jasno je da su cijepidlačinska zadirkivanja oko toga je li to baš 12. godina ili je možda 14. a ima negdje i 9. a ima i 17. isto u osnovi deplasirana. Ali pritom ne nužno i pogrešno. Fiziološko-biološki opisi, pa tako i oni suvremeni, tek su više oprezni u datacijama, no jednako dubiozni u snazi transfera ideje metamorfoze djevojčice u ženu. Civilizacijska upućenost i senzibilnost na ženska mjesečna krvarenja ili nekrvarenja jednaka je u oba diskursa, kao što ja smatramo to vrlo zanimljivim momentom, jednako raskušna u prikazivanju ili predskazivanju, a to je slučaj kod de Beauvoir, svih zamislivih, anegdotalnih, fikcionalnih, kliničkih, hormonalnih, psiholoških, psihoanalitičkih, socijalnih, higijenskih, ekonomskih djelića, velike slike jajničko-materničkog života onih ljudskih bića koje ove organe imaju i kojima ti organi funkcioniraju na statistički uobičajeni način. Na koncu, ako se vratimo opet na prednapregnuti parnjak aktivnog i pasivnog života ili tijela, imamo li aktivnijom ili pasivnijom smatrati oogenezu od spermatogeneze, odnosno kojim se mehanizmima i žudnjama diferencija specifika djevojčice i žene oblikuje i zašto. Povratna analitička ili recepcijska sprega opisa drugog spola, već za rana Nolens Volens se spoštovala i reagirala na spomenutu vrstu stilskog manirizma Simone de Beauvoir, bilo u obliku zabrane ili nasilnog utišavanja ovog dijela, ili u obliku onih čitanja koja su joj prilježnija, doslušnija, blagonaklonija prema njoj, odnosno ne stavljaju tekst u svakom slučaju u nekakvu vrstu ostracizma recepcijskog. Da će čitanja biti osnova drugog dijela odgovora na pitanja koje sam postavila pri početku, pa ih tek preformuliram. Što je što od djevojčice ostaje ako ju se izluči iz konteksta pojma djetinjstvo? Te kako su odčitanje njezine djevojčice mogućnosti u kontinuum postajanja ženom. Zašto je pak uopće potrebno postavljati posebno potonje pitanje? Vjerujem zato što i sam drugi spol i autorični širi opus daju prostora ovakvom promišljanju, a uočeno je to u kontekstu važnosti pojma djetinjstva koja se iz autoričnog opusa iščitala. Već je Margaret Simmons, raspravljajući o intelektualnim vezama Sartra i Beauvoir, smatrala autoričnu teoretizaciju djetinjstva njezinim glavnim doprinosom egzistencijalizmu i jednom najvećom razlikom između Sartra i nje. Ova je tvrdnja češće previđana, no zapravo dublje proučavana, no ipak, dozvolite mi nabrajanje, Sally Scholz, Ursula Tidd, Catherine Driscoll, Lesbeth Mitchell, Sarah Heinema, Clementine Beauvais raspravljaju bilo o rusističkim korijenima Beauvoirina prikaza djetinjstva i slobode, konceptualnom jazu između univerzalnog djeteta koje je teoretizirao etici ambigviteta i analize djetinjstva, djevojčištva, djevojaštva u drugom spolu, o tome kako feministički diskurs rijetko kada uzima u obzir djevojčice ili djevojka i tada ne po tome što bi one za sebe bile, već prema i u odnosu na to kako one kao sredstvo služe u definiranju žene. Relativno slab znanstveni odaziv za proučavanje de Beauvoir djetinjstva ili djevojaštva ili djevojčištva, tvrdi Clementine Beauvais, prihranjuje se i načinom na koji de Beauvoir piše o majčinstvu, naravno i time kako ga ona sama živi ili ne živi. Pa nastavlja Beauvais, kada Beauvoir govori o djetinjstvu, čini se kao da mišlju uvijek smjera zapravo nečem drugom, recimo oblikovanju diskurza egzistencijalističke etike. Djeca, piše de Beauvoir, u etici ambigviteta ne mogu biti moralna, no kako odrastaju, prihvaćaju različite stavove koji utječu na njihov moral,
prvi je pod čovjek, zatim slijedi ozbiljan čovjek, nihilist, avanturist, nekakva zadnja varijanta, posljednji model, i ona je uistinu slobodna postupanja, koja dakle podrazumijeva slobodu svoju i svih ostalih. Ona primjećuje da je čest slučaj da se postavljaju barijere tuđoj slobodi kada se prigrle lažne vrijednosti, ciljevi, i to zato jer se ne zna bolje da kako valja se protiv toga boriti, i to kako bi se oslobodilo i one koji ne znaju bolje i oni koji trpe to što drugi ne znaju bolje. Ako za primjer uzmemo pobunu, na primjer, protiv patrijarhalnih ili maskulinističkih načela, tada možda valje razvitjeti što od nepatrijarhalnih ili nemaskulinističkih obećanja za budućnost de Beauvoir nudi, a ona to čini, ako negdje drugdje, u 14. poglavlju drugog sveska, drugog spola, to nosi naslov Neovisna žena. Upravo ovako istraživanje provela je Catherine Driscoll i zaključila kako doduše postoje neke mogućnosti nadilaženja svog nesretnog stanja za žene, no djevojčicama ili djevojkama, da zapravo budem poštena prema Driscolličinu istraživanju, nema u ekonomiji oslobođenja mjesta djevojčica. Tek je žena u procesu, a to tvrdi Driscoll, nikako nije zadovoljavajuće, jer djevojčica ili djevojka treba moći biti uočena, treba sa stranica de Beauvoir proizaći u svojoj vlastitoj specifičnosti. Driscoll kao proponentica studija djevojaštva argumentira u korist toga da djevojku drugog spola valja tražiti, odnosno razlikovati od perioda djetinjstva s jedne strane i onda nekog postajanja kao bivanja ženom s druge strane, što se od mojeg prijedloga determiniranja djevojčice i ne mora razlikovati, zato jer čini se kao da govorimo zapravo o različitim stvarima. No, mijenja se temeljni fokus koliko što se na bitno drugačiji način može kulturno rabiti značenje djetinjstva od onog djevojaštva. Pa ako studije djevojaštva naglašavaju baš ovaj djevojački period kao specifičan i važan u procesu postajanja, tada djevojčica o kojoj je riječ u ovome radu moguće da dijeli opću sudbinu djeteta i djetinjstva. Iako je u drugom spolu, a i u opusu de Beauvoir uočena prisutnost, ako ne i važnost ovog formativnog perioda, ono kao da egzistencijalističkom ili barem feminističkom projektu emancipacije ne pruža, nego pod premisu argumenta opresije. Ako je ženska stvarnost oblikovana muškim principima, a dječja time i djevojčička onima odraslih, pa ako je odraslo isto što i muško, jer očito drugačije ne može biti, tada je i dječje pa i djevojčičko oblikovano tim istim muškim principom. Problem ovog argumenta opet se ne tiče djevojčice, već se tiče određene vrste djelovanja moći, a taj primarno na relaciji muško kao opće i žensko slabosti, ali i pregovaračke pozicije ove premise u tome što ona pretpostavlja kako unificiranu muškost, tako i unificiranu ženskost nadalje, što ne vodi računa eventualnim specifično ženskim inačicama obuzdavanja i oblikovanja djevojčičkog ili nekog drugog djetinjeg bića, a koje bi eventualno mogle upućivati na heterogenu odraslost i zbiljsku, barem dvostruku stezulju. Prvo sporno mjesto, materija je radovima u području studija roda, sa svim postojećim kontradikcijama, mogućnostima i pozicijama iz kojih se o opresivnoj generici muškosti progovara, utoliko prigovor stoji koliko je argumenti kontra. Drugo se pojavljuje kao preformulirano i kao potreba za zauzimanje vlastite subjektivnosti, vlastitog glasa, iskustva, čemu svjedoče pregnuća cijelog drugog vala feminizma praktički, ali primjerice i suvremeni studiji majčinstva ili pak oni djevojaštva. U pokušaju iznalaženja specifično mladenačkih momenata opstrukcije ženskih života, djevojčica drugog spola bila predstavljena kao umanjena žena. Posebno pak ako djevojčištvo rastegnemo i nakon menarhe, na djevojaštvo, a vjerojatno jest i da bismo ga mogli rastegnuti, jer menstruacija ne čini ženu više ženom, niti čini djevojčicu ženom, barem ne više no što izostanak menstruacije ne čini djevojčicu više djevojčicom, niti ženu djevojčicom. Jer ako bismo segmentiranost ženskih života mjerili o mjeru spolno-hormonalne aktivnosti tijela, tada pitanje reprodukcije postaje jedini simbolizacijski motor oko i zbog kojega se i grade sve simboličke i ostale prakse podčinjavanja. Svakako, utoliko cijeli drugi spol možemo čitati kao isključivo traktat ili reakcija na mizoginu tota mulier in utero, no navodno da je tako, barem prema tekstu samome, da je ova ostala u biologijskim podacima sudbine.
Ako dakle prihvatimo da se djevojčica postavlja kao umanjena žena, ona se kao niti njena kronološka slijednica djevojka i ne može drugačije pojavljivati osim kao estetički, ne nužno i etički princip, onaj gomilanja, nabrajanja i kontrasta, potpuno zaposjednut ili prekriven sladostrasnim citatima francuskih literarnih klasika. Jučer smo slušale o tome kako je Beauvoir bila jako strasna čitateljica, ili pak dostupnih psiholoških i psihoanalitičkih uputa i istina. Utoliko razrednica, djevojčica dječak drugog sveska, drugog spola, uistinu nije funkcionalna razdjelnica, jer kada bi bila, tada bi tjeskoba formativnih godina bila lako otklonjiva ili barem imenovana relativno po brojevim problemima socijalizacije, što je, na primjer, Butlerićin argument, a ako i kad već imenovanim, tada i s mogućnostima intervencije ili korekcije u nekom smislu i za neku svrhu, ma kakvom i ma koju, recimo osloboditeljsku ili emancipacijsku. Sama Beauvoir malo nade polaže u takve prosvjetiteljske projekte, bez obzira što ona sama navodi primjer miješanih švicarskih škola ili takozvanog zdravog odgajanja djevojčica po pitanju njihove tjelesnosti, seksualnosti, reproduktivnih mogućnosti. Neću sada ulaziti u distinkcije zdravo i očito nezdravo kod Beauvoir, iako je vrlo zanimljiva tema. Također, razdjelnica djevojčica žena nije funkcionalna, kako u smislu jednostavnog kronološkog tijeka života, Brigita od 47 godine, Brigita od 7, a sad je to ista Brigita, ali dobro, kao eventualna etička mogućnost dolaženja, dakle, do spasonosnih pozicija odrasle slobode ili barem slobode odraslosti, dakle, to nije moguće, ali niti kao kvalitativno drugačiji parnjak adultomorfostilemskih figura, jer tijelo kao situacija djevojčice je tempirana bomba. To je tijelo tempirane bombe koja će implodirati kad otkuca dobro ugođeni biološki i ne samo biološki sat. Razrednica koja jest funkcionalna je ona djevojčica muškarac kao opće. I upravo ta razdjelnica razlogom je trajanja djevojčice od djevojčice do djevojke, od djevojke do žene, od žene do trudnice, tako dalje, do starice, odnosno tijekom koji je obilježen ekonomičnom raspodjelom tijela ženskog u pripitomljenom hodogramu postajanja. Koliko je hodogram kontinuitet, možemo razgovarati. Samo iz perspektive nekog općeg muškog čuđenja, ovo je eufemizam, nad, na primjer, menstruacijom može proizaći potreba nijansiranog imenovanja prvog pojavljenog ili posljednjeg perioda krvarenja, diskurzivnog obilježavanja očito posebnog događaja, čija se iskustvenost nadaje samo nekima, to jest samo iz nečijeg sudbinskog neiskustva prvih, posljednjih i svih između krvarenja može se javiti želja ili potreba da se takvo neiskustvo učini razumljivim ili prevede u neku vrstu prisvojenog znanja i iskustva. Pasus kraja drugog spola, nadalje, poglavlja koje bi trebalo predstaviti ideju o tome što bi i kako bi bila neka ženska neovisnost, bilježi i ove rečenice. Citiram, intelektualka čini pogreške slične onima koje nastaju u menopauzi. Pokušava zanijekati svoju umnost, kao što žena koja stari pokušava zanijekati svoju dob. Odjeva se kao malena djevojčica, kiti se cvijećem, volanima, kričavim tkaninama, taj francuski šik, prenaglašava djetinjastu i zanesenu mimiku, vragolasta, iskakuće, brblja, izigrava opuštenost, nepromišljenost, impulzivnost. Tako se pametna žena, kad glumi opuštenost, umjesto toga zgrči, kaže Simone de Beauvoir. 5 minuta. Ne, napred. Te dionice koje su samo uvraćajuće, koje se stalno referiraju jedna na drugu, opis ili karakterizacije odnosa odraslo-nedoraslo, ne moraju i naravno nisu dio samo ženskog repertoara. No prisjetimo li se konkretno teksta o kojem govorimo, doraslost se muškarca trenira od vrlo rane dobi, a većina njih posjeduje praktičnog podsjetnika na svoju doraslost, barem svaki puta kada im je pun mjehur. Nije mi namjera da bilo čiji urogenitalni trakt promišljam u množini mogućnosti toga trakta, ali želim naglasiti kako estetski kriteriji volana, kričavosti, kiča, kao i kriteriji punog mjehura, prelaze u etički princip vrednovanja pojavnosti bića. Pa tako djevojčica može biti proglašena već pravom ženom, a prava žena svedena začast na svoju mini-mi verziju, na svoju redukciju i karikaturalnu umanjenost svoje već ionako umanjenosti. Sad ću ja to malo ne, tu nešto... Ne, napred, molim te napred. A nemam još puno. Jel vam dosadno, jel mogu ne. Dalje?
Ha? Samo šta, jel mogu? Jel može? Ja kažem. Dobro, dobro. Eto, ajde ovako. Utoliko smatram da djevojčica i žena i djevojka i starica dijele na vlas isti set okolnosti prije nego li što bi djevojčica preko koncepta djetinjstva bila dvostruko lišena mogućnosti slobode, i to kako s onog aspekta koji sam prethod nazvala etičkim, tako i onog koji bi se mogao nazvati adultomorfizacijskim. Tvrdnju donekle nalik ovoj izvodi Catherine Mitchell, no s tom razlikom što ona djevojčicu kao princip, dakle, to je ovako jedna fino izvedena teorijska osnaživalačka ženska priča, znate ona i self-help, prigrlite dijete u sebi. Pa imate malu Brigitu, malu Adrianu, malog gospodina, onda vi s njima sad tu nešto kom Dušana i onda vi tu nešto s njima drndate, komunicirate i bit će vam kao bolje, nećete biti u stresu i tako dalje. Nećete biti sami. Temeljna ljudska osamljenost. Jel? Dakle, Catherine Driscoll, Catherine Mitchell u tom pravcu izvodi, no teorijski argumentiranije, no što sam ja sad ovdje malo skratila, kako ovime, dakle, ne želim ili ne mogu izbrisati fakticitet ljudskog otjelovljenja, odnosno otjelovljenog bivanja u svim njemu pripadajućim oblicima i vremenima, tako naglašavam da isti set okolnosti ne znači i ne podrazumijeva poravnanje uloga ili inačica pojavnosti ženskog od djevojčice, atletičarke, žene u 80. godinama, transpolne osobe, već upravo regulira te pojavnosti u prihvatljivu zbirku kodirane tjelesnosti ili iskustvenosti bivanja ili postajanja i postojanja. Treći i zadnji dio ovog izlaganja posvećujem tomu da pokušam ukazati na to što bi činila i kako bi funkcionirala pretpostavka koju vjerujem da drugi spol kao djelo nudi o djevojčici spola drugačijeg od svojeg ženskog i drugačijeg od takozvanog suprotnog muškog ili od bespolnosti. I odmah želim reći da sebe u dost već staroj debati o tome je li Beauvoir egzistencijalistica, konstruktivistica, protokonstruktivistica, je li ona egzistencijalistica, feministica, spisateljica, filozofkinja, eseistica, ja sebe smještam na onako umjerene, nazovi pomirljive točke tog debatnog spektra, pa smatram da je Simone de Beauvoir drugim stvolom otvorila prostor poimanju ljudskih bića u mjeri i na način da je ukazala na to da kod dvotračne ljudske tjelesnosti generira disbalans općih ljudskih mogućnosti, ne samo ženskih. Također o dijelu tjelesnosti nekih ljudskih bića progovorila je tada na ekstenzivan i koherentan način, bez obzira na sva moguća ograničenja koja tom govorenju možemo pripisati iz perspektive današnjice, ali možda čak i iz perspektive vremena u kojemu je ona sama stvarala, ima jako puno dobrih čitanja iz perspektive biologije ili povijesti biologije Simone de Beauvoir. Utoliko jedna od karakteristika za koju vjerujem da je tekst drugi spol ima je obećanje ili zalog za mogućnost uvijek novog sadržajnog strukturiranja i imenovanja različitih točaka ili kronološko-topografskih sjecišta na ma kojem trenutku prostora i u ma kojoj točci vremena, a i te su koordinate djelatne isključivo u dimenziji kontingencije ljudskih života. Pa ako je tako da sedimenti jedne vrste očitanja takve životnosti uključuju neku djevojčicu, djevojku, udanu ženu, trudnicu itd., tada nema razloga da se mjerni mehanizmi fino ne ugode na očitanja brojnih drugih varijanti postojanja. Prijateljica, ljubiteljica pasa, ljubiteljica mačaka, disleksičarka itd. Kada kažem nema razloga, ne postajemo odjednom nesvjesna knjige o kojoj se okupljamo i čija zadnja dva dana i čija zapravo rezonantno živa danas kao i prije 70 godina, koja samo i upravo o tim razlozima i govori. Nego želim naglasiti da simboličko pravo na postojanje otvoreno drugim spolom podrazumijeva i to da estetički principi oblikovanja, na primjer djevojčica, mogu uputiti na etičke inačice barem jednako koherentne kao i neke poziva na slobodu. Pa bismo tako djevojčicom drugog spola, dakle svojevrsnim tekstualnim kronotopom, obilježenim s jedne strane ranjivom potrebitošću djetinjstva i nuždom upućenosti na drugog, a s druge moćnim fiziološkim predispozicijama stvaranja, mogli krenuti u pravcima posve drugačijim od narcističke obamrlosti ili hladno prešanog rodno-ženskog egalitarizma prava ili ekonomije. Već 1949. bilo je jasno da sloboda zaista sloboda od nisu iste slobode, i stoga ne čudi da se ispred bika njujorške burze stvorila upravo djevojčica, a ne žena.
I to baš djevojčica u onoj dobi za koju ne znamo i ne možemo reći je li menarhna ili nije, je li odrasla ili nije, je li samo znatiželjna ili je znatiželjna, da li je još uvijek dječak, da li je nekako odgajana, je li ona revolucionarka, je li ona ili ona svi neki kojima je dozlogrdila mužjačkost bika, ali i vlastita kravlja ili telatska simbolizacija. Ta vrsta djevojčice otvara očigledno prostore i daje mjesta bujanju, nabrajanju, kontrastiranju, vrlo baroknom, što većeg broja različitih iskustvenosti tjelesnosti, divergentnih djevojčica spola koji nije njihov, a s namjerom što dislociranja i preciziranja proživljenih iskustava, to i prekrivanja i zaogrtanja onih postojećih, koja mogu biti istinita, ali i istini nalik. To je ona valovska stara fora, le vrai et le vrai semblable. Nema veze to ovi. Da. Na koncu, nije mi želja naglasiti neko, nazovi osloboditeljsko mrvljenje hodograma ljudskog identitetskog kontinuuma, još manje samo za sebe, per se, slaviti široke i spasonosne geste pokvirivanja koje danas ispada da su ono sveto pismo svega. Samo želim istaknuti i staviti u prvi plan odnose koji se uspostavljaju između asimetričnih, afektivnih i spoznajnih investicija, uloga u svoj dvoznačnosti te riječi i ono at stake i role, koje se otkrivaju kao kontingentne i življene upravo s otvorenim prolazom postajanja kao ontološke mogućnosti ili barem kao sretno, makoliko možda i mobilizirajuće imenovane pretpostavke. Evo, hvala vam puno.